Stravo, stravo! Odimo. Veća! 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 Ne! Pucaj! 9-9! Živi smo! Evo ga! Ne možeš da se... Evo, pomoje, sudar! Dobro, gotovo, vrati, još! Nego to je posao, to nije... Kraj će to društvo. I ovo što sve... Odi na Mario! Eli! Zadnji! Leđa! Ne previše! Ajmo nazad, kući Natko! Oj, Fico! Bez faula! Stisni sad! Ajmo Natko, stisni! Dobro, igra. Staj doktore, kak si to pucao? Gol! Dobro, daj, uzmi igrača, nemoj se svađat! 2 minute do kraja! Znači, još jedan pohvala svima, drago nam je što ste bili ovdje, nadam se da ste uživali u ovom lijepom kraju u Mrežnici, našem stadionu. Neko mora pobijediti, neko izgubiti, nije bilo nikakvih ekscesa, uvijek će biti nezadovoljni tako da, ali to nije bitno i to nije važno, glavno da je to sve završilo kako treba. Najbolji strelac kluba, odnosno turnira je Marko Kuzma. Marko je 11 golova, najbolji golman je sa samo jednim primjerom golova.
golman iz doktora, od doktora i prijatelja, Mato Gavić. Tebi jesi snimil sve, jesi. Treće mjesto i pehar i 600 kuna. MK 47. Evo dečke, moram i doma. Drugo mjesto i dizajn kuhinje. 900 kuna i pehar. Jesi snimio. Doktor i prijatelji. Prvo mjesto. Tev snimljeno. Je. Ok, hvala. Još jedan put zahvaljujem vam svima. Suicide.